interval zamjene ulja. Nije pitanje hoće li se ulje mijenjati, nego kada će se mijenjati. Motorno ulje od trenutka uljevanja stari, gubi svojstva u uvjetima radne okoline. Pa ipak, neka ulja dosegnu kraj valjanosti prije drugih. Motor je neprijateljsko područje s opasnim zagađivačima, poput otrovnih plinova izgaranja, nadgrizajućih kiselina i abrazivnih čestica čađi. Motorno je ulje na prvim linijama obrane motora od ovih zagađivača, ali ih ne može zauvijek zadržavati. Kako se ulju povećava broj zagađivača, ono se zapravo truje i dolazi do točke zasićenja pri kojoj više ne može ispravno obavljati funkcije motornog ulja zbog zagađenja tim onečišćivačima. Tada ga je potrebno zamijeniti. Castrol Vecton sa značajkom System 5 Technology pruža vrhunske performanse u borbi s tim štetnim onečišćivačima. To znači da ima dug i koristan radni vijek u motoru. Castrol Vecton s jedinstvenom značajkom System 5 Technology hvata i neutralizira nepoželjne onečišćivače i značajno poboljšava vijek korisnosti i period između zamjena.